keep it, swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you. Da već prilično dugo nisam objavila nikakav post. Mislim da koja 2-3 mjeseca su u pitanju od zadnjeg posta. Razlog tome, naravno opravdanja, svih jako volimo. Nije da nisam imala vremena, no iskreno bila mi je stvarno užasna gužva na poslu, pošto je kolegica koja je sa mnom radila otišla, tako da sam uz svoj posao dobila još i njezin i moram priznati da mi se bilo ispočetka jako teško snaći u svemu tome. I još uz to sam imala i neke osobne stvari za rješavati, da tako kažem, ne probleme, ali znate onu priču koja se svako malo javlja, mislim da kod svih ljudi, kad mislite da je sve super i sređeno i ne znam kako da to nazovem, pa u jednom trenutku od osoba od kojih se najmanje nadate i u trenutku kad najmanje nešto očekujete se onda dogode neke stvari, i to ne lijepe stvari nego one ružne, i onda jednostavno ste previše zaokupljeni sa razmišljanjem i sličnim aktivnostima, pa jednostavno nemate volje za bilo što drugo. Tako da, eto, kad već iskreno pričam s vama, nisam imala niti želje, niti volje baviti se s blogom. No, kako je došlo ljepše vrijeme, ljeto i tako dalje, mislim da svi nekako živnemo i probudimo se iz neke te zimsko-proljetne hladne priče. Eto, dobila sam volju za snimiti barem neki novi video, a u pripremi je i jedan ljetni New In post sa odjećom, obućom i kozmetikom. Danas ću vam onako brzinski ispričati, odnosno pokazati proizvode koje obožavam koristiti ljeti. Nije samo dekorativna kozmetika u pitanju, već onako random proizvodi. Neću sad o svakom previše pričati jer za neke od njih već postoji recenzija, neke sam vam već spominjala bilo u postovima ili na Facebook stranici. I nakon ovog mojeg početnog brvljenja, kad već i sami znate da početci mojih videa su uvijek razvučeni i da pričamo totalno o stvarima koje totalno nemaju veze sa onim što slijedi. Tako da, evo, ovoga puta neću dugo i krećem sa ovim svojim ljetnim, omiljenim ljetnim proizvodima, da tako nazovem ovaj video. Krenula bi sa proizvodima za kosu. Proizvod koji sam vam već spominjala na blogu i kojeg koristim već duže vremena, bilo u ovoj ovdje kokos verziji ili onoj klasičnoj crvenoj, je Revlonov Unique One All-in-One Hair Treatment. Dakle, proizvod za kosu koji ima 10 funkcija, da tako kažem. Osim predivnog mirisa kokosa, volim ga i zbog toga što stvarno lijepo zagladi kosu i miris se dugo osjeti, što inače nije slučaj sa većinom proizvoda za kosu. Tako da, moja preporuka za ovaj proizvod, ukoliko ga još niste isprobali. Također štiti kosu i od topline, tako da definitivno ćete mu naći neku funkciju koja vama treba. I još jedan proizvod za kosu koji nikako nisam htjela izostaviti, a to je ovaj ovdje Got2b sprej za kosu koji vam omogućava da postignete efekt kao da ste upravo izašli iz mora pa vam je kosa onako lijepa valovita. Također, on također sadrži sol u sebi, tako da vjerojatno je sol zaslužna za postizanje tog efekta. Ja ga volim koristiti jer onako, one dane kada mi se jednostavno ne da previše baviti s kosom, samo njega našpricam, malo oblikujem s rukama ili eventualno napravim nekakve kovrće
i čisto solidan proizvod i kažem vrlo dobar efekt se da s njime postići. Zatim proizvodi za tijelo. Ovaj ovdje proizvod sam koristila i zimi dosta često. To je Yves Rocher Shimmering Body Lotion, dakle losion za tijelo sa mirisom vanilije koji ima u sebi puno zlatnih čestica. Ne znam koliko to možete vidjeti na kameri, ali zaista ih ima jako puno. No, kada nositi, odnosno kada iskoristiti proizvode sa šimerom, šljokicama i svim drugim šljaštećim stvarima nego ljeti, tako da ja osobno obožavam ljeto i obožavam takve proizvode i većina danas spomenutih proizvoda je upravo takva. Zatim još jedan proizvod za tijelo i za lice, ja ga koristim samo za tijelo, je ovaj ovdje. To je Hard Candy Glow All the Way, Tropical Tan and Instant Bronze and Gradual Self Tanner, dakle bronzer za tijelo koji nam pomaže i da brže potamnimo i sadrži u sebi 24 karatno zlato. Mislim da dolazi u 3 nijanse, ova moja je neka srednja, Tropical Tan se zove. Malo ću vam pokazati na ruci. Ovako na prvu može djelovati prilično tamno, no kada se razmaže i izblenda daje onako ujednačen efekt i vrlo lijepi sjaj. Nije onako da ima nekakve čestice u sebi, već samo daje sjaj, tako da meni osobno se vrlo sviđa. A i ukoliko još niste potamnili i mislite da imate presvijetlu kožu, bilo na nogama, rukama, ovo je super proizvod za malo potamniti kožu. Zatim sam vam htjela spomenuti svoja najdraža 2 ljetna mirisa, a to je definitivno Juicy Couture Viva La Juicy, kojeg imam još vrlo malo. Ovo mi je već druga bočica i moram ga uskoro opet kupiti, pošto ne želim ostati bez njega. Nadam se da će ljeto još dugo trajati, tako da moram ga kupiti. I ovaj ovdje, a to je Marc Jacobs Lola. Ovaj Viva La Juicy je dosta sladak i gurmanski parfem, dok je Lola onako više cvjetna, osvježavajuća. Oba dva ih volim, no uvijek bi malo prednost dala ovome Viva La Juicy. Zatim lakovi za nokte. Tu bih mogla stvarno puno izdvojiti, bilo mi je teško zapravo samo od svake kategorije, da tako kažem, samo neke proizvode izdvojiti, pošto ja uvijek eksperimentiram sa kozmetikom, no eto, izabrala sam trenutne favorite. Nedavno otkriveni lakovi za nokte s kojima sam apsolutno oduševljena su ovi ovdje. Sally Hansen Color Foil lakovi. Do sada imam 2 nijanse, no svakako ću još koju naručiti. Ovu zlatnu koja se zove Liquid Gold imam na noktima. Stvarno daju efekat kao da imate foliju na noktima i odlični su. A što se tiče ovih običnih lakova, moji favoriti su definitivno ova ovdje nijansa, to je Manhattan Quick Dry u nijansi, gdje piše nijansa, da li je nijansa 67S, mislim da nije. Uglavnom ja ne vidim nijansu, nema nikakve naljepnice, uglavnom lavanda ljubičasta nijansa. I ovaj ovdje, ovo je FM lak u predivnoj mint nijansi koja mi je i ovo ljeto vrlo draga. Zatim kad smo kod nekakvih proizvoda za lice, tu bi definitivno spomenula ovaj ovdje proizvod, to je proizvod koji sadrži zaštitni faktor 50+, a također je i tonirani, tako da ukoliko ne želite stavljati neke teške pudere na lice, možete koristiti takve proizvode koji će vam ujednačiti ten, a ujedno i štititi vas od sunca. Ovo je La Roche-Posay
brand. Također je i vodootporan i kažem, možete ga koristiti kad ste na moru i u vodi i slično i stvarno je super proizvod. Zatim proizvod koji ste vjerojatno već svi isprobali, ako ne u ovoj L'Orealovoj verziji, onda u nekoj drugoj, a to je baza za lice, odnosno Magic Blur se zove. On pomaže, dakle, ili ako koristite tekuće podloge ili ne, nije bitno, jednostavno da popuni pore i zagladi lice kako bi izgledalo ljepše. Ja sam se jednostavno navikla i na ovog L'Orealovog i na Garnierovog i jednostavno volim kako mi lice izgleda kada ih koristim i volim kako tekuća podloga ili neka BB krema sjedaju na njega. Tako da, definitivno moja preporuka. Što se tiče tekućih podloga, moram priznati da po ljeti baš ne volim koristiti neke preteške podloge, no naravno ponekad želimo nekako jače prekrivanje i slično, pa moramo kombinirati. Proizvod koji u zadnje vrijeme najčešće koristim je ova ovdje BB krema od Diora. To je Dior Skin Nude Tan BB Cream u nijansi 01. Mogu reći da ima sasvim solidno prekrivanje i predivno sjeda na kožu, tako da definitivno moj favorit. I još jedan puder koji je vrlo lagan, a to je L'Orealov Magic Nude puder. Nisam sigurna da li ga ima kod nas za kupiti, da li je stigao k nama ili nije. Ja sam ga naručila preko interneta uglavnom. Preko koje stranice, mislim da na eBay, ali nisam 100% sigurna. Ovo je nijansa 316. Kažem, sviđa mi se jer je vrlo lagan na licu i prozračan, tako da za ovo ljetno toplo vrijeme mi je super. Što se tiče korektora, u posljednje vrijeme sam najčešće koristila ovaj ovdje. CC Eye Cream 123 Perfect CC Eye Cream. Dakle, vrlo lagan korektor. Ima aplikator koji vam omogućava vrlo precizno nanošenje i da ne izađe previše proizvoda van. I kažem, ne skuplja se u ovim sitnim boricama ispod očiju, nije težak na licu i odličan je. A drugi koji vrlo često koristim u posljednje vrijeme je ovaj ovdje koji ima stvarno predivno pakiranje. To je Physicians Formula Nude Wear Concealer. On ima ovakav aplikator kao četkicu. On je više kao, dosta je rijetke teksture i služi samo, neće vam služiti, neće vam dobro prekriti područje ispod očiju, nego više samo da ga kao osvježi i malo posvijetli. Tako da, ukoliko tražite prekrivanje, mislim da vam neće odgovarati. Što se tiče ostalih proizvoda za lice, znamo da nam kroz ljeto treba nešto što će poprilično dobro matirati kožu, a za tu namjenu ja najčešće koristim ovaj Chanelov puder u prahu koji sam već puta spominjala, pa se ne bi na njemu previše zadržavala. Što se tiče rumenila, nekako najdraže ljetno rumenilo mi je Makeovo ovo ovdje, to je nijansa Style, onako koraljno, naranđasta nijansa, imam je i trenutno na licu, koja baš odgovara za ovo ljetno sunčano vrijeme. Što se tiče bronzera, odnosno sličnih proizvoda, u posljednje vrijeme često koristim ovaj Diorov, ovo je tester pakiranja pa zato ovako izgleda. To je zapravo rumenilo, ali pošto je u ovakvim tonovima ja ga koristim kao bronzer i odlično odrađuje taj posao. I još jedan make-off proizvod koji mi je definitivno nezaobilazan kroz ljetno vrijeme, a to je ovaj ovdje,
To je Mineralized Skin Finish u nijansi Soft and Gentle. Također ga imam trenutno na licu. Vrlo odličan i poseban highlighter. Zatim još jedan highlighter koji volim koristiti i također je od MAC-a, no samo je u drugačijoj nijansi. Ovo je dakle tekući highlighter, njega volim onako jednu malu količinu pomiješati sa tekućom podlogom i daje onda jednostavno cijelom licu onako zdravi sjaj, tako da volim ga koristiti tokom ljeta. I maskara nemam posebno sad neku koju koristim ljeti, koju zimi, tako da sam uzela ovu koju koristim najčešće u posljednje vrijeme, a to je Benefit The Real maskara. Imala sam 3 ili 4 ovako mala pakiranja, tako da čekam da ta manja potrošim pa da kupim full size izdanja jer je stvarno odlična. I još za kraj 2 proizvoda, to su, pretpostavljate, ruževi. Prvi je Lime Crime u nijansi Babette. Imam ga trenutno na ustima, jedna predivna, nježno koraljno naranđasta nijansa koja je po meni odlična za ljeto kada onako malo potamnite, onda baš dolazi do izražaja. Dok je drugi Too Faced kremasti ruž koji izgleda ovako. To je ona nova kolekcija Too Faced ruževa. Stvarno je vrlo kremasti i ugodan na ustima, a nijansa koju ja imam je Razzle Dazzle Rose. Eto, mogu vam napraviti swatch. Sada ga stavljam preko ovog bronzera za tijelo, pa možda izgleda malo drugačije nego što je inače, ne znam kako je svjetlo. Uglavnom, vrlo lijepa blago roskasta nijansa. Eto, ja sam prilično brzo prošla kroz ove svoje ljetne favorite kada govorimo o kozmetici. Nadam se da i vi također imate neke proizvode bez kojih jednostavno ne možete tokom ljeta. Svakako napišite u komentarima koji su to proizvodi i da li koristite koji od ovdje spomenutih. Eto, nadam se da ćemo se malo više družiti sada kroz ljeto, barem ako ništa drugo. Mislim da sam već spomenula da sljedeći post koji pripremam je jedan prilično veliki new in sa odjećom, obućom, kozmetikom, ispričavam se, sa nakitom. Tako da, eto, kroz 4-5 dana bude objavljeni i mislim da sam rekla sad stvarno sve što sam planirala. Lijepi pozdrav, hvala vam što pratite moj vlog i uživajte u ljetu. Ćao!